izbornim jedinicama s odgodnim učinkom, znači ona zakon prestaje važiti od 1. listopada, ako sam dobro shvatila. Tako je. Što ako nam se u međuvremenu dogode izbori? E, to je vrlo zanimljivo pitanje. O tom će voditi računa zakonodavac, a vjerojatno Ustavni sud. Dakle, formalno je zakon na snazi do 1. listopada. Formalno bi se izbori mogli provesti. Međutim, provjerili bi se po zakonu koji je Ustavni sud utvrdio da je neustavan. Prema tome, oni bi se formalno mogli provesti, ali je pitanje što bi u eventualnim izbornim sporovima povodom žalbi pojedinih kandidata, političara, stranaka, šta bi Ustavni sud odlučio. Pa je moja preporuka zakonodavstvu da i ne čeka ovaj rok 1. listopada, nego da donese zakon što prije. I još jedno pitanje, ako kolege nemaju, dakle, ovdje govorite o diskrepanciji između podataka u registru birača i popisa stanovništva. Je li to uputa zakonodavstvu da treba voditi računa da prije nego što eventualno donese novi zakon i propiše nove jedinice ili se odluči na izmjenu izbornog zakona, da prije toga uskladi podatke, moraju li oni sad na temelju ovoga uskladiti podatke iz registra s podacima u popisu stanovništva? Ne moraju usklađivati ta dva podatka, ali moraju podaci iz registra biti vjerodostojni, točni i održava stvarno stanje. Naime, mi smo podatke iz registra koji su jedino službeni i govore o biračima, koristili usporedno sa rezultatima popisa, da bi gledali trendove. I trendovi iz jednog i drugog službenog izvora pokazali su istu stvar, a to je odstupanje. Odstupanje. Međutim, vjerodavni su podaci iz registra birača, koji mora biti usklađen sa stvarnim stanjem i naravno Ustavni sud je pozvao zakonodavca, i ne samo zakonodavca, nego i sva tijela koja primjenjuju zakon, da su dužni primjenjivati zakon i o registru i o prebivalištu građana, a Ustavni sud ne poziva na nikakve hajke, ni pozivanja da se brišu, ne znam, neki, nego mogu se brisati, ali sukladno zakon. To je dakle smisao. Dakle, moj odgovor je da, iz registra birača, a popis stanovništva služi kao orijentacijski kontrolni mehanizam da bi se ovi podaci iz registra birača koji postoje još iz izbora 2015. 2016. 2020. i sad iz procesa 2022. da bi preko popisa stanovništva kontrolirali. I oba ta službena izvora pokazali su biti iste stvari, a to su ta velika odstupanja koje kaže, ja sam vam nekad citirao, a u materijalu vidit ćete, imate detaljno sva ta odstupanja. Eto, ja se nadam da sam bio jasan. Hrvoje Grešić, Nova TV. Zašto ste ovako dugo čekali? Dakle, iz današnje odluke je vidljivo da je u najmanju ruku nekoliko zadnjih ciklusa ozbiljan nesrazmjer i ozbiljno pitanje ustavnosti, možda ne de jure, ali de facto, ustavnosti i težine svakog pojedinog glasa birača iz Slavonije u usporedbi sa biračem u centru Zagreba. Je li Ustavni sud mogao po službenoj dužnosti i ranije napraviti ovaj korak i na taj način doprinijeti povjerenju građana Republike Hrvatske u vlastitu demokraciju? U svim izborima koji su do sad bili, nijedan kandidat, nijedna stranka nije Ustavnom sudu u žalbenom postupku podnijela žalbu u kojem je dokazivala da je zbog različitog broja birača u pojedinim izbornim jedinicama izgubio mandat. Ni u jednom. To je prvi ovom odgovor. Drugi, rekao sam uvodno, uputili smo Saboru izvješće 2010. Upozorili ga i rekli što treba učiniti. Prema kodeksu dobre prakse Venecijanske komisije, to se radi svakih 10 godina. Dakle, dali smo Saboru, umjesto 10, dali smo mu 13 godina. To je drugi razlog. I treći, nije zakon, i to smo isto upozorili u 2010. i sad ponavljam, sam zakon o izbornim jedinicama, on sam po sebi nije protuustav. On je tehnički zakon. On određuje zapravo ujedno rečeno u kom mjestu ili selu ili gradu ćemo mi glasovati. Međutim, problem je nastao što zbog nepoštivanja obveze koje je Ustavni sud naložio, a to je primjena članka 45 Ustava i daljnje
daljnjeg pogoršanja tih trendova dovelo do toga da je Ustavni sud sad odlučio, nećemo više sad izvješća, nego ćemo zakon ukinuti. Dakle, 2010. smo pravilno postupili, upozorili smo Sabor izvješćem, 10 godina je prošlo, 2015. smo ponovo upozorili kako to nije dalo rezultate, došlo je do nejednake težine biračkog prava i sad su ta dva razloga, da nije ta dva razloga bili, ne bi mi ponovo, ne bi ukidali za zakon. Ali sad smo ga morali ukinuti, jer zapravo biračko pravo sad ne vrijedi isto u svakoj izbornoj jedinici. Izborne jedinice sa različitim brojem birača daju isti broj zastupnika, a to nije sukladno Ustavu, jer je to takozvana ta prividna jednakost biračkog prava. Dakle, ja shvaćam što vi hoćete reći, mogu dijelom primiti kritiku na Ustavni sud i na sebe, ali mislim da smo postupili upravo onako kako se od Ustavnog suda očekuje, a odgovornost je bila na zakonodavcu. Zakonodavac to nije poštivao i mi smo morali sad reagirati, ali ponovno ponavljam, nitko u izbornom procesu 2015., 2016., 2020. nije podnio žalbu Ustavnom sudu, a Ustavni sud je žalbeni sud u izbornom procesu i rekao da je izgubio mandat. A mi smo tada upozorili da se može dogoditi, nismo rekli da će se dogoditi, nego da se može dogoditi da, će izbor, da će rezultati izbora biti neustavni, ako se ne promijene izborne jedinice pod pretpostavkom da ostali elementi izbornog sustava ostanu isti. To vam je prilike odgovor. Popis stanovništva iz 21. Popis stanovništva iz 21. To nam bio taj kontrolni orijentacijski kriterij koji smo kontrolirali ove podatke iz popisa birača. Dakle, popis stanovništva je nama iz 21. bio zvono zdala. Ivan Skorin, RTL. A dobro, popis stanovništva i kažete niko se nije žalio pa zato kao eto, ali je li onda u stvari vašom današnjom odlukom se potvrdilo da ovaj sastav Sabora koji sad imamo, ovih 151 osoba koje su tamo, da su oni protivno Ustavu u tom sastavu? Ne, oni su svi izabrani sukladno Ustavu. Svi su izabrani sukladno Ustavu, izbori su provedeni, DIP je rekao da su izbori u skladu s Ustavom, Ustavni sud je potvrdio da su izbori provedeni sa Ustavom, svi rokovi su prošli, niko se nije žalio i izbori su provedeni sukladno Ustavu i zakonu. To je Ustavni sud svaki puta rekao nakon izbora i 2015. i 16. i 20. A ja znam na što vi aludirate, na pojedine znanstvene članke, to je stvar akademske zajednice da pišu, upozoravaju itd. Ali nitko nije osporio pred Ustavnim sudom rezultate izbora. Samo da vas pitam, budući da ste spomenuli to, očekujete od zakonodavca, očekujete, pa smatrate li da bi budućih, da je upravo sad ta rasprava o javnom prostoru i da se mogu očekivati reakcije i vas, da bi i vi na neki način trebali sudjelovati, barem djelomično, u toj raspravi o tome kako bi trebao izgledati novi izborni zakon? Ne, mi ne smijemo sudjelovati. Naša uloga je sasvim druge prirode, ne, nije savjetodavna. Mi, da paše, ne da, mi ne smijemo, nam je zabranjeno sudjelovati. Zakonodavac je sam slobodan, on je dužan uvažavati naše zahtjeve, odnosno ustavne zahtjeve. On je slobodan donijeti zakon, a mi ćemo ga danas sutra ponovo kontrolirati. To je sve. Uloga Ustavnog suda je apstraktna kontrola zakona, a ne sudjelovanje u donošenju zakona. To ne smijemo.